Bok. Nisam spavao noćas. Opet nisam u formi. Nadam se da ovaj kultni rave happening Mayday Rave Olimpija koji se desio davne 30.4.1994. Nadam se da nije zaštićen autorskim pravima, da me YouTube ne jebe. Dakle, nisam spavao pa nisam u formi. Mislim da se neću moći šaliti. Ja ne mogu odoliti, opet ne mogu odoliti. Još uvijek ne mogu spavati. Imam problema sa spavanjem. Ne mogu odoliti da mi snimim nešto, da ispričam nešto. Ovaj put ću pričati o ekstaziju. To bi trebao biti kao prvi video u serijalu o drogama. Prije nego što kažem kako djeluje ekstazi, za koji znamo da je nelegalna droga, reći ću prvo par tehničkih podataka. Nazovimo je tako. Prvi spoj iz kojeg je izrastao današnji ekstazi je bila MDMA. To je kratica od jednog kemijskog spoja koji ima tako dugački naziv da bi mi trebalo 5 dana da ga naučim izgovoriti. 1912. ga je sintezirala njemačka tvrtka Merck. I spoj je bio zanimljiv, pa su se kemičari išli igrati dalje i nastale su ostale varijacije tog spoja, MDA i MDE, ali glavni je MDMA spoj u ekstazi. Ali trebalo je još skoro 70-80 godina da se pojavi baš droga ekstazi na nelegalnom tržištu i da se tek 1975. stavi izvan zakona uz bok heroinu i kokainu. U to vrijeme, prije 1985. kalifornijska tvrtka Eisner legalno je proizvodila 500.000 tableta mjesečno, a proizvodu je sama dala naziv da bi aludiranje na ekstazu privuklo ljude. Tijekom svih tih godina ti su spojevi budili zanimanje mnogih, pogotovo u 60-ima kada je bio hippie pokret i djeca cvijeća, i u 70-ima počeli su uzimati, znači hippie u San Francisku. Vojska ispitivala taj spoj kao moguće sredstvo, kao serum za istinu, reći ćemo poslije više zašto, kada ćemo govoriti kako djeluje ekstazi. A puno maha su si dali ovi psihoterapeuti. Oni su u njemu vidjeli kao mogući ključ za ljudsku podsvijest ili čak liječenje. Čak su ga i koristili u psihoterapiji u sklopu kontroliranih seansi. Jedan ostarili hippie, psihijatar, terapeut, koji se zvao Adam, ne znam prezime, on je to uvijek bio u svijetu psihijatrije i ponudio je MDMA čak 4000 raznih osoba. Ekstazi je u svijetu još poznat kao Adam, po tom psihoterapeutu, zovu ga još i X ili samo E. A u Hrvatskoj su ga uvijek zvali jednostavno bombon ili bonkas. Pa ću ja govoriti od sad bombon ili bonkas. Čudno mi govoriti ekstazi.
Po nekom nepisanom pravilu, znači ekstazi bi trebao sadržavati jedino MDMA. Znači, to bi bila kratica otprilike od metilen, dioksin, metamfetamin, tako nešto. Koji je po kemijskom gledanju, to je amfetamin, jedna žešća vrsta amfetamina, ima više vrsta amfetamina. I on, uglavnom, kao i svi amfetamini, daje energiju, ali ono što je kod ekstazija posebno, on ruši barijere komunikacije. Znači, trebao bi samo MDMA biti u ekstaziju da bi on bio čist. Po nekom nepisanom pravilu. Ali pošto se čak i nepisana pravila krše, u bonkasima često ima svakakvih prljavih dodataka, poput STP-a, koji je jedna stvarno bad droga, koja obavezno puca na paranoju i halucinacije. I to ne u dobrom smislu, kao na primjer i Boga, ili Avojaska, ili čak LSD. Zna biti DMT-a, koji isto zapravo na dobrom glasu, mada je isto nelegalan. Zna biti umjetnog meskalina, psihocibina, i svašta daju natrpati bombone. Tako da ima puno takozvanih natripanih bombona, na kojima onda imaš i halucinacije, jer kad ti uzmeš čisti MDMA, onda ne bi trebalo biti nikakvih halucinacija. Tako da nekad je pravilo na rave partijima, kojih danas baš i nema više kao prije recimo 20 godina, nekad je pravilo da se povraća ili da ti titir slika ili da ne vidiš dok te pere špica. Špica je najjače djelovanje droge. To je naziv za najveće djelovanje droge je špica. Dakle, dok ti je špica da niš ne vidiš pred sobom, možeš čak vidjeti kako pada kiša u zatvorenom prostoru na rave partiju ili neka doskočica. Inače kažem, čisti MDMA ne daje nikakve vizualne efekte. Svaki bonkas ima svoje ime i svaki je potpuno različit po djelovanju, što znači da svaki uz MDMA uvijek ima nešto drugo. To se da zaključiti. Kažu da se može naći čak i kiselina za baterije u bonkasima, mada ja u to ne vjerujem. Zato što kada rade droge, onda ne rade droge da ubiju ljude. A kiselina za baterije, jel? Naravno, uvijek ima i čiste i prljave robe, i čišće, prljavije. Ona čista, znači onaj čisti ekstazi bi trebao sadržavati, znači, samo MDMA između 100 i 150 mg i trajanje špice, znači razdoblja najjačeg djelovanja droge, je varira od samo 30 minuta pa čak do 6 sati, ovisno o svemu i svačemu. Znači o mješavini unutar bonkasa, o samom čovjeku, ali i o toleranciji. Ako je čovjek puno toga uzimao, možda mu više neće niti djelovati, ili će špica biti vrlo kratka. Sad, to su bili ti neki tehnički podaci, malo možda manje zanimljivi. Više valjda zanimljivo reći kako djeluje bonkas, to jest ekstazi. Prvo što skuži osoba koja je uzela ekstazi, najčešće da maše rukama, svaki lik na svoj način, kroz priču ili bez nje. Bio na rave partiju ili na livadi. I ruke kao same rade šta hoće, da pršaju kroz zrak, često ruka može ostavljati trag, vizualno. I nakon toga cijelo tijelo bude u takvom laganom i lepršavom stanju i juri euforično, radi kaj hoće, to bude baš ekstaza. Čovjek bude, znači, prekrasno, sam je sebi dovoljan,
Ali ako se baš kraj osobe nađe neko za pričat, što je najčešće ipak, pogotovo neko poznat, onda će sigurno popričati dobro. Ta osoba će se sjetiti, pitat tu osobu, baš ono što ga je oduvijek mučilo kod te osobe. Ali mu možda čak nikad do sad nije ni palo na pamet da ga pita, ili da mu nešto objasni, kaže neku istinu. Jer Vonka stvarno je, tako reći, serum istine. Ti počneš pričati istinu. Sruši se te barijere i ti počneš pričati istinu. Pritom si pun ljubavi za svih oko sebe. Spreman si pomoći nepoznatom čovjeku dok se to drži, dok je špica. Spreman si svom neprijatelju oprostiti sve. I bez razmišljanja ćeš odmah to napraviti, popričati s tim nekim to što si mu oduvijek htio reći ili se nisi ni sjetio da mu ikad kažem. Pa onda i ako je ta druga osoba pod djelovanjem, sve ćete si objasniti i bez frke usaglasiti mišljenja i na kraju završiti kao najveći prijatelji. Što možda nakon 2-3 dana ćete opet biti na starom, nećete biti više najbolji prijatelji. Možda će se javiti kontraefekt, nekakav da se gotovo mrzite, tako kažu. Onda si čovjek zaključi kako je život lijep, kako je sve super, kako su svi super, kako stvarno sve voli, kako su svi njegovi problemi kurac, pičkin dim. Dakle, to bi bila neka osnovna obilježja idealne špice od bombona. Znači, uz mnogo lepršave snage i izdržljivosti, napunjena je osjećajima duboke ljubavi prema svima, pogotovo poznatima, želje za opraštanjem, suosjećanjem, razumijevanjem, empatija prema drugima, toplina, iskrena zahvalnost. Sva osjetila, pogotovo dodira, su pojačana. Čak i sam sebe kad dodiruješ, to je prekrasan osjećaj, tako kaže Ali, budući da su i oni najčešći glonkasi u biti uvijek više ili manje prljavi, nuspojave su, tako reći, normalna stvar kojima se ljubitelji rave partija ne čude. Iako nije pravilo da se uvijek događaju. Najčešće nuspojave se mogu nekad uočiti u prvom udarnom valu glonkasa, kad kemikalije navale na organizam. To je faza praćena slabošću, jakim znojenjem, nekad teškoćama sa disanjem, čak jakom mučninom i često zna se desi da čovjek povraća. To traje kratko, taj napad kemikalija na organizam, kad se čovjek može čak i prepast, a onda mu poslije bude super. Može čovjeku biti baš overtno kad mu navale, kad tek počne ekstazi djelovati prvi čas. I ima osjećaj koja će se to samo pojačavati i da neće proći, može imati osjećaj da ne može disati čak. I onda se uplaši i onda pogotovo od straha ne može disati. Pa tako ako je neko neiskusan pa je prvi put probao ekstazi, bonkas, iako su mu rekli da se ne smije, a i po zakonu se ne smije, može ga obuzeti totalna panika koja se može pretvoriti u totalnu bitku za psihičku stabilnost tog časa. Jer čovjek se može osjećati, kažem, kao da umire, kao da ne može disati. A kemikalije ga praše po mozgu i stvaraju iskrivljene percepcije, ako ima halucinogeni dodatak. Kažem, to brzo prođe, onda ti je super. Samo te početi prvi val može biti neugodan. Ali kratko traje, samo ti se može činiti da će se samo pogoršavati i ići na gore. Netko koji uz tog čovjeka, pogotovo ako je iskusan, mu može puno pomoći već samom sugestijom da je to prolazna pojava. Ove druge nuspojave nisu toliko stravične, ali ima ih milion. Mutna slika, kažem titri slika, ili se ne možeš na čas sjetiti kako ti se zove najbolji prijatelj ili prijateljica pored tebe. Ili ne znaš šta znači neka najnormalnija riječ koju je neko izgovorio. Čuješ riječ, poznato ti je, ali ne možeš dokučiti značenje riječi.
Mada to se češće zna dešavati na LSD-u, ali nećemo danas pričati o LSD-u. Ja ne bi nikome govorio da li će eksperimentirati s bilo čime, da li će se lupati čekićem u glavu ili ne, mislim da je to stvar svakog čovjeka. Svako radi sve na svoju vlastitu odgovornost. Ali bitno je ono što ste sigurno puno puta čuli, ako ste uopće čuli, da bomboni isušuju vodu jako iz organizma i ako plešeš na rave partiju da bi kao trebao piti vode, jer te može znači toplinski udar roknuti, pa i vječna lovišta, jel? I ne bi se smio baš miješati sa ostalim drogama ili većom količinom alkohola, jer u tom slučaju isto se može lako desiti smrt ili neko trajno pregorenje u mozgu. Mada obično ljudi miješaju, najčešće ne bude ništa, koliko sam ja upoznat. Ali treba upozoriti na to, jer ekstazi je jako snažna i moćna droga. To je jedan od jačih amfetamina. Mada u današnje doba postoje vrste amfetamina koje nisu postojale možda ni prije 10 godina, poput meta, kojem ću možda jednom pričati, ali o njemu ne znam. Pa bi se kao trebao informirati, a to mi se ne da. Ja ne znam jeste primijetili, ja sve ove videe radim nesavršeno. Bitno mi je samo da prenesem informaciju, sliku. Ne trudim se obrijati. Čak niti lijepo obući. U svakom slučaju, velika količina, ono što se sviher zna, da velika količina bongasa u kratkom vremenu može dovesti do trajnog oštećenja 5 HT živaca mozga. Koji su bitni za mozak. U svakom slučaju, još je važno reći da oni koji imaju problema sa srcem ili jetrom ne bi nikad smjeli eksperimentirati sa ekstazijom, ako već odlučujete se eksperimentirati, ako ste tako odlučili. Neki smatraju da su bonkasi kao i LSD isto, pa čak i trava, pogotovo prskana trava nekim kemijama. Znači neki misle da bonkas može biti okidač za paranoidnu psihozu ili paranoju, ali samo ako je čovjek sklon, ako već ima u sebi predispoziciju. Mislim, to je sve neistraženo područje i o tome se ne zna sve ili nije obznanjeno u javnosti. Mislim da informacije s interneta su vrlo poprilično češće netočne, a kao i mnoge informacije s interneta. Ovisi o čemu se radi. Ja rekao sam kako djeluje ekstazi, to je to. Lud si, plešeš, trčiš, iskren si, pričaš 100 na sat. Uživaš u sebi, u dodiru, No, kad te spusti ekstazi, počneš se osjećati ko Bog. Osjećaš ravnodušnost, tugu, a nekad totalnu depresiju. I budeš jako glup u glavi. Nekad se gotovo ne možeš pomaknuti. Ne samo zato što ti se tijelo fizički iscrpilo, nego te tuga blokira da se pomakneš. Prođi te volje za životom. Pretvoriš se odjednom u zombija, A možda još nemeš zaspat, da se resetiraš. Ali sljedeći dan, ili najmanje još 2 dana, ćeš biti malo sjeban
tužan, glupav. Ne previše, ne strašno, ako nisi puno put uzimao, ako si recimo uzeo prvi put u životu, ali 2 dana samo. Već 3. dan si opet normalno, tako kažu. Znači, nije kao kod nekih droga da se opravljaš danima, ali nije niti da si odmah normalan sljedeći dan. Zašto si u depresiji i tuzi kad te spusti bonkas? Zato što je to slično ko kada izađeš, znači taj prelaz iz stanja euforične ljubave u stanje normalne svijesti, pogotovo tako istrošenog mozga i tijela, to je ko kad izađete iz tople kade u hladno. Ako je to dobra usporedba, uopće ne znam. Mislim da je gore, s ekstazijom duže traje. Ja iskreno o samom ekstaziju, o samom MDMA-u nemam loše mišljenje. Ali eto, šta da kažem, ne? Radite sve na vlastitu odgovornost. Ako već isprobavate ikad, probajte jednom i uzimati ga vrlo rijetko. Ako želite probati šta je to. Ja mislim, ako sam ja obaviješten, ti na bonkasu spoznaš nešto što ne vriješ normalnom sviješću, tu neku ljubav. To nešto, i to je donekle korisno. Donekle korisno, mada čovjek to zaboravi u daljnjim mjesecima, pogotovo godinama života. Sjeća se kako je to bilo, ali zaboravi kako je dobro biti dobar i kako treba biti dobar prema svim ljudima i pomagati drugima i to. Znači, čovjek kad spusti bonkas može se osjećati baš usamljen, izgubljen, biti na granicama halucinacija i činiti mu se da je sve oko njega loše, bezvrijedno, odbojno. Može imati napade plašljivog stanja. I ima osjećaj da mu živci trepere u svakom slučaju. I ne zna šta bi sa sobom. Vraćanje u normalu se može ubrzati, naravno, vitaminom C i vitaminom B6. I naravno spavanjem. Mnogi znaju dosta produžiti nespavanje, znači biti budni cijelu noć i još sljedeći dan, potpomagani ostacima bonkasa. Još ako zapale poslije joint, onda im je kako toliko dobro, znači ako su dobri u društvu, nekad ne bude grozno. Dakle, rekli smo treba piti vodu, obavezno, pogotovo ako pređeš na rave partiju. Mada često na bonkasu kažu ne možeš nekad uopće gutat vodu. Jedno popiješ 3 gutlja, ali i to puno znači, barem na silu popiti 3 gutlja. Ako uspiješ da hvatit bocu, ako ti treperi slikak ne vidiš ispred sebe, ko se opće sjetiš da daš popiti vodu. Kod baš prljavih bonkasa, kad te spusti, možeš izgubiti apetit skroz da uopće ne možeš jest. Što i nije loša stvar, tako se tijelo oporavlja kad ne jede. Znači nervoza, nesposobnost da se smiriš. Mnogim ljudima, isto kao što mnogi ljudi pod obavezno povraćaju kad počne djelovati ekstazi, tako mnogim ljudima podrhtava vilica. Ovako nekako. I to ne mogu zaustaviti, ali ne smeta, jer im je super. Nekim ljudima uvijek podrhtava vilica, a nekim ljudima nikad. Znači, ovisi valjda i o čovjeku.
možda u kojem je stanju organizam ili nemam pomoći. I tako onda, neki ljudi imaju osjećaj da su primili od ekstazija poruku koju su trebali primiti, jer on stvarno nosi neku poruku. Da, ja sam ga probao. Dobiješ nekakvu poruku od njega, nešto spoznaš. Ali često imaš osjećaj da si dobio poruku i da bi bilo loše da ga nastaviš uzimati, pogotovo često. Jednostavno, bonka su čovjeku nekad složi daske u glavi, koje nisu bile dobro složene, ali ako ga nastaviš uzimat, onda će ti ih ponovo razbacati na još gore. Tako ja to nekako vidim. Jedan ostarjeli hipi, ne mogu se upoznati, neki lik, ne mogu se sjetiti kako se zvao. On kaže općenito da droga daje duhovno iskustvo do jednog nivoa, nakon čega treba ići dalje bez takvih pomagala, jer neće ti se sjebati. Mada se mnogi i nisu sjebali. Pa ne znam, koliko ja znam, rijetko ko se sjebao s ekstazijom. Dobro, znali su ljudi umreti, jel? Naravno. Znali su ljudi pojest i po 10 komada u jednu večer. Jednom sam bio na jednom rave partiju u Bestu, prije 20 godina. I pored Čanka sam bio, gledao rulju. A odmah je pored bio Šank i jedan stariji gospodin odbio na Šanku. I odmah ispred Čanka dečko neki, koji izgleda da je bio na ko zna čemu, možda na ketaminu, o kojem opet sad neću pričati, ali tako je djelovao, tako se kočio. Dečko se srušio koliko je dug i širok na pod. I ljudi ga sad svi dižu, ali ništa, on je bez svijesti i on pada, ko mrtav dolje. A ovaj čovjek, stariji sa Šanka, on to gleda i ništa. A voda se naplaćivala 10 kuna, mala bočica vode. To mi je bio jedan užasan prizor, kad sam to vidio. U svakom slučaju, naravno, da ako i probaš ekstazi ili bilo koju drogu, a ako onda više ne uzimaš, prestaneš uzimati, ako si uzimao, da je to veliki korak naprijed, u svakom smislu. Ne sviđaju se bonka sa svima koji ga probaju. Oni ljudi kojima se ne sviđaju se zato jer i kraj ugode imaju osjećaj da je to kemijska i da je zajebano za organizam. Ne sviđa im se kad idu poslije spavat, a titri im pred zatvorenim očima svjetlo, recimo. Inače, ekstazi ne stvara, ne može stvoriti fizičku ovisnost, ali naravno psihički imaš želju da ga ponovo uzmeš, jer znaš da će ti biti dobro. Znači imaš želju, nemaš ovisnost. A nekad se bomboni nekome jednostavno zgade nakon nekog vremena, ako se prenatrpaju i danima uzimaju, jer onda doma poslije leže danima s temperaturom, imaju noćne more. Osjećaju se otrovanim i više nikad mi ne padne na pamet da uzmu. A to bude dobra škola. A mislim da posljedica nema. Jer poznajem i poznavao sam mnoge ljude koji su uzimali ekstazi, čak u velikim količinama i zapravo niko nema posljedice. Sad, da li se spalio kod nekog određeni broj neurona u glavi, pa je on i dalje kao normalan, to je pitanje.
ali nama pale neuronu u mozgu i pojačivači ukusa u hrani. I svašta nam pali mozak. Naprimjer, kukuruzno-fruktuzni sirup koji se nalazi u svim mainstream sokovima, aspartan je još gori, trga stanice mozga, ali sad sam skrenuo s teme. Neću pričati o hrani sad, neki drugi put ću raditi video o hrani i o aditivima u hrani, otrovima koji se stavljaju u konzerve i tako bla bla, opet skrećem s teme i prestajem. U svakom slučaju, ako sam čuo ljudi, kad duže uzimaš ecstasy, banka se s vremenom više ne djeluju kao prije. Vrlo brzo se stvara tolerancija koja teško opada, jer MDMA spoj, onda zapravo taloži u leđnoj moždini i jako teško izlazi iz tijela. Znači čovjek koji jede puno bonkasa u kratkom vremenu, vrlo brzo će trebati puno veća količina da bi osjetio feeling, onaj prvi, a ni to neće biti to, jer će prekratko trajati. A on će se kljukati i kljukati, biti sve glupiji i glupiji. A dani nakon bomboniranja će mu biti ispunjeni depresijom, nezainteresiranošću. Ko se puno bombonira, mora kasnije trpiti. Nema drugčije. To je kemija, lančana reakcija. I eto, činilo se da se ima puno pričati o bonkasu, a čini mi se da sve rekao, ja više ne znam šta bi rekao. Tako da, zbogom rođaci.